I pozivamo ljudi da še u prvi klip na ovom kanalu gledate skipera i ljudi danas ću vam pokazati kako da ubacite, kako da promijenite ime na vašem YouTube kanalu. Prvo ćete ići na Google Chrome, sad sam ja stavio kao ovaj bijeli kružić da možete vidjeti kuda ja stiskam. Znači, kucat ćete na Google Chrome, Google nalog, tako, zatim ćete ići na ovo prvo. I kad uđete, to će izgledati ovako. Zatim idete ovdje i prijavljujete ćete se na vaš mail. I evo nas, znači kad se prijavite na vaš mail, znači tu bude, kad uđete, bude tu. Zatim ićete skroz dole i sad ne vidim da li vidite ovdje opisano, ali ići ćete ovdje privatnost. Ako tako piše, nisam vidio odmah opisano. Zatim ićete skroz, znači skroz dole i ići ćete moj nalog. Ok, ja sam uzela sad ovaj stari neki kanal, oni moji prošli, i ići ćete skroz dole do lični podaci. Kad uđete ovdje ići ćete na ime, idete znači na ime i tu promijenite ime kako hoćete. Sad ja ne znam da li će moći, da neće moći jer sam skoro promijenio ime na tom kanalu, tako da eto vama će moći, znači i vama će raditi, tako da to je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Ako sam vam pomogao, bacite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem.